Ćao svima, danas mi ćemo da jedemo čokoladna mlijeka. Da Za pijemo. prvi put. Da pijemo. Da. Tu je i naš Milan. Ćao Milane. Ćao. Dobro. Imamo mlijeka. Dukat čokoladno mlijeko. Zbregov mlijeko čokoladno. Imlek moja kravica. I Popi. Mlekara Šabac. Čokoladno mlijeko. Imamo 4 mlijeka da probamo, pošto Danilo to voli. Mi smo na Novom Zelandu pili jedno čokoladno mlijeko, kalcijum, ja mislim se tako zove, a sad će Dalo da proba ova i da nam i onda ćemo na kraju da vidimo koje mlijeko je dobro. Izvoli, probaj Danilo prvo. I mi smo u Montenegro sad. Sad smo u Crnu Goru. Probaj Dukat čokoladno mlijeko, izvolite. Čokoladna mlijeka. Dobro, ne puno. Dobro. Nije loše, jel? Probaj Zbregov, čokoladno mlijeko. Samo malo popij vode, samo malo da prođe ukus. Dobre. Ajmo. Sad Zbregov, čokoladno mlijeko. Dobro, aj vodu. Dobro. Dobro. Idemo. Moja kravica. Dobro, ne puno. Ne. Ne volim. Ajde, probaj. Vodu. Dobro. I Popi. Šta je taj Sunđer Bob tamo, Milan gleda Sunđer Bob? Kako je to dao? Ovaj je isto kao ta. Je li? Nije dobro, jel? Ok. Koji ti je najbolji onda? Taj ti je najbolji. Pa onda... I ovaj. A koji ti je najgori? Ovaj, jel? Znači stavit ćemo ga tu. A ovaj ćemo stavimo tu. Znači ovaj je moja kraljica najgora. A ovaj Zbregov čokoladno mlijeko čokoladno ili Dukat, koji je bolji? Stvarno? Znači, od 1 do 10, koliko je dobar Dukat? 8. A ovaj Zbregova? 6. 6. Popi 4. i kravica? 2,5. Baš malo. Dobro, eto, to je bio tasting čokoladno mlijeko. Ćao drugovi. Ćao. Ćao. Subscribe. I like. Ćao. Ćao.